Lela, dobrodošla u intervju 24. Hvala puno i puno hvala na pozivu. Kako si? Sjajno, evo, super. Jučer sam bila na nekom sjajnom koncertu, preksinoć smo svirali, pratili neki festival njemog filma i tako. Život je ispunjen glazbom i uživamo 100 na sat. Super, odlično. A reci mi, kako bi ocijenila jazz scenu u Hrvatskoj? Pa, jazz scena, što se tiče glazbenika i mladih naraštaja glazbenika koji stvarno kreiraju i sjajno sviraju, koji su i educirani po Grazu, Klagenfurtu i tim jazz akademija po Europi, stvarno ne fali. Tu su, ima ih, kreiraju, trude se, sviraju. A sa druge strane, kad se promatra ta jazz scena, s obzirom na mjesta gdje se može zasvirati taj džez i pokazati publici, tu ja mislim da malo fali ipak prostora. I sad nedavno se KCM, naš divni klub koji je nekako pokušavao godinama i godinama opstati, preselio isto na jednu novu lokaciju, tako da ljudi se trude stvarno sa svih strana održati taj džez živim i evo, nekako uspijeva, ali da bi možda malo veća potpora trebala doći i od nekakvih lokalnih i nacionalnih razina, to bi bilo stvarno sjajno da se kreira jedan prostor, jedan milje gdje će stvarno ti jazz glazbenici moći pokazati sve što znaju, sve što imaju, to bi bilo super. Ali evo, moram pohvaliti Jazz HR festival koji je odnedavno preuzela Lana Janjanin, artistički, znači direktor je, i ona je fokusirala taj festival i jesenski i proljetni na pružanje platforme hrvatskim jazz glazbenicima da pokažu svoje nove CD-e i to stvarno uvjeti su krasni i evo, stvarno bi željela ovim putem pohvaliti taj novi smjer u kojem je krenuo taj festival. Odlično. Imala si velik broj zapaženih nastupa. Od Carnegie Halla, Madison Square Garden, Blue Note klub u New Yorku. Ali ima jedna zanimljiva anegdota o tvom pjevanju u baptističkoj crkvi u čini se Georgiji. Pa nam možeš ispričati kako je došlo do toga i kako ti je to bilo iskustvo? Znači u Savannah, Georgia. Zapravo ja sam tamo bila na jednom natjecanju jazz vokalista i natjecanje se zvalo baš nešto American competition, tako nešto. Ja sam bila jedina zapravo non-American koja se natjecala i bilo je stvarno sjajno to iskustvo. Dok sam bila na tom natjecanju, paralelno sam se upoznala sa jednim izvrsnim glazbenikom, Doug Carnom, koji je orguljaš i klavirist i skladatelj i krenuli smo se družiti kroz tih par dana koje sam ja tamo provela i došla je nedjelja, znači vrijeme kad se ide u crkvu, pogotovo dolje na jugu Amerike. Međutim, ja sam imala kartu za avion ja sam trebala u nedjelju u 5:55 ujutro ići na avion za New York natrag. Međutim, ja sam nekako u svojoj glavi nekako mislila da je to 5:55 p.m. kao poslije podne. Tako da ja nisam nikad ni otišla na taj svoj avion i ja sam otišla u crkvu sa mojim prijateljem Dagom. I tamo sam bila zapravo jedina Bjelkinja. Bio je tu još jedan moj prijatelj, južnoamerikanac iz Bogote, iz Kolumbije. I taj svećenik je bio prekrasan. Znači on je pričao o religiji kao o svemiru, punom prekrasnih mogućnosti, na način na koji ja to isto nekako shvaćam. I ja sam bila oduševljena, wow, kao gle mene u tu nekom malom mjestu, zapravo blizu Savane, u crkvi baptističkoj, jedina Bjelkinja i tu spajam se na takve načine. I u jednom trenu taj isti svećenik kaže, imamo jednu posebnu gošću, a ja onak, ne, nije valjda. I on mene poziva da ja otpjevam nešto. I u tom trenu, ja sa svojih nekih 25 godina, nisam baš imala neki baš gospel repertoar, nego jedina pjesma koja mi je onako kliknula da bi ju mogla izvesti u crkvi jednoj je God Bless the Child od Billie Holiday. I naravno trema, joj šta sad ja tu pjevam za sve drivne ljude koji svi znaju kako to treba zvučati, jel? Međutim, Dag je tako lijepo svirao, ja sam se opustila i krenula pjevati u sred pjesme. Svi se dižu na noge i kreće pljesak. Evo sad se ježim kad se sjetim toga. Tako da to mi je stvarno urezano onako u pamćenje kao jedan od najljepših nastupa u životu.
Ozbiljno. I kao jedna potvrda, kao, ok, dobro je, na dobrom si putu, trebaš to pjevati i ono, daj se od sebe uvijek. I evo. Super, a muž ti je Joe Kaplovic iz New Yorka. Kako ste se upoznali? Pa, evo, baš zanimljivo, zapravo to natjecanje u Georgiji koje smo već spomenuli je dovelo do upoznavanja njega u New Yorku. A kako? Jedan od natjecatelja sa mnom u savani je bio jedan Dexter Porter, jedan pjevač iz New Jerseya. I on mi je rekao, Lela, kad se vratimo u New York, vodim te u jedan klub, tamo svaki petak sviraju kao super jedan jazz trio i možeš kao pjevač ono s njima malo i zapjevati i to. I rekao, super, ok, idemo. I ono, nakon par tjedana, nakon što smo se vratili, dogovorimo se mi i odemo tamo i tamo je Joe svirao sa svojim trijom, on je svirao orgulje, bio je jedan bubnjar i jedan trubač. I pjevali smo i prvu pjesmu koju smo mi ikad odsvirali zajedno je How High the Moon. I evo, to je, da. I tu večer smo se tako nekako upoznali, spontano, on je prodao svoj tada CD kojeg je tek izdao prvi jenac. Sa popustom, naravno. I ono što se kaže, the rest is history. Odlično. A kako je raditi sa mužem, sa suprugom, s obzirom da često dijelite pozornicu zajedno? Pa, zapravo što vrijeme odmiče, to sve bolje i bolje. A na samim počecima tu je znalo biti svega i svačega. Znači, jer nekako teško je odijeliti onaj profesionalni dio života od privatnog. Da. Tako da je tu bilo, znalo stvarno biti svašta, recimo, ako bi se nešto posveđali oko nekih sitnica, oko gluposti, onda smo se znali i natiti jedno drugom kroz glazbu na svirkama. Pogotovo on je nekako tu više u moći bio, jer on je taj koji može svirati u drugim tonalitetima i u drugim tempima, pjesme koje ja nisam tako izvježbala i tako bilo je zabavno. U svakom slučaju jednom se samo sjećam, jedan jedini put, znači u naših sad već skoro 20 godina, ajmo reći, sviranja zajedno, sam ja se demonstrativno ustala i otišla sa svirke i on je morao sam to dovršiti nekako. Tako da, kažem, bilo je svega i svačega, ali što vrijeme odmiče, što smo zapravo i više zajedno i što se više sad i poznajemo i prihvaćamo, to je sve zapravo ljepše i ljepše. Prekrasno, da. A reci mi, općenito glazbenici od malih nogu imaju nekakve uzore i inspiracije. I obično se to mijenja kroz različite periode života. Pa kako je tekla evolucija biti tvoje inspiracije? Otkud si vukla tu snagu i te nove ideje? Pa znači, baš je zanimljivo to nekako i sa ovog pjevačkog aspekta, ali i sa skladateljskog isto. Jer tu nekako to paralelno nekako vučem, makar sam počela kao zapravo pjevačica, makar sam ja i u djetinjstvu isto znala pisati pjesme, uvijek nekakve stihove i tako, skladati to. Međutim, znači početak je bio, znači točno se sjećam u tom našem stanu gdje sam ja odrastala, s tih nekih svojih 7, 8, 9 godina sam uvijek gledala tu neku emisiju o džezu na tadašnjoj televiziji Zagreb. I tamo me jako privukla Ella, znači Ella Fitzgerald, Louis Armstrong, to je meni bio vrh tada. I moram priznati da su me privlačili dosta ti melodični glasovi, ajmo reći oni bel canto glasovi koji su lijepo, fluidno, znači bili izražavani kroz te pjevačice, kao što je Diane Reeves, kao što je možda manje nešto Didi Bridgewater, ali otprilike neki, ajmo reći, kako bi rekli, ljepši glasovi, što danas kad to kažem mi nije tako. I onda kako sam sazrijevala, odrastala, sa puno iskustva, puno toga spoznaš, pa vidiš da zapravo nije ljepota samo u tim melodioznim glasovima koji uvijek lijepo zvuče, nego važno ima ljepota i u onim bluzerskim, narašpanim glasovima i da isto ta Billie Holiday isto toliko emocije uspjela ispjevati kroz svoje 2 oktave koje zapravo niko ne može dan danas ponoviti, ili puno je tih pjevača koje nisam percipirala tada na način kako ih percipiram sada i zapravo ih sad više cijenim nego ikada. Što su i kroz, ajmo reći,
možda limitirane svoje glasove uspjeli izraziti sve, čak možda više nego neko koji ima, ne znam, 3, 4, 5 oktava. Tako da, s te strane vidim da zapravo sam sve više i više u svoj život i samoj sebi dopuštala kao vokalistica da to moje pjevanje ne bude uvijek lijepo, nego da stvarno dopustim emociju u tom trenu da se izrazi na bilo koji način na koji treba. Kao nekakav i pročišćavajući moment, healing moment i same sebe i svih onih koji me slušaju. Tako da je to nekako, ajmo reći, tako tekla neka evolucija pjevačkog. A što se tiče skladateljska, pa tu sam pod puno utjecaja jer volim slušati puno različite glazbe i volim zapravo, i kako ja isto se bavim pedagoškim radom, i onda mi ljudi koji dolaze na pjevanje ne pjevaju samo džez, nego pjevaju i pop i rock i stvarno različite, jedan cijeli spektar žanrova, pa čak i ajmo reći narodne glazbe i sevdaha, ima stvarno svačega. Tako da sve ja to percipiram i sve to se nekako u mom sistemu zapravo spaja sa svim dosadašnjim mojim saznanjima i onda tu ja vjerujem da i kroz to moje skladanje izlazi to pomalo sve skupa. Tako da, evo, možda se ne bi nazvala jazz skladateljicom, ali kao što je Duke Ellington rekao, ja sam skladatelj, kao ne bi se htio u žanrove nikakve stavljati, dobra glazba je dobra glazba. Pa evo, nekako ja tim stopama Duke Ellingtona idem. Dobro zvuči. Sad bi, ako se slažeš, igrali igru asocijacije. Pa ja ću ti reći riječ, a ti onda reci na što te to asocira. Dobro. Arsen Dedić. Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili to. Fantastično, moja najdraža pjesma s tvojeg albuma. Sisak. Ljubav na 3 rijeke. Smoothie. Smoothie, puno me toga već. Zdravlje, protočnost, manifestiranje i ljubav opet. I na kraju klavir. Moja zapravo ljubav, prva ljubav je klavir. To je onda možda isto nešto što ljudi nisu znali. Ja kao klinka sam zapravo stvarno željela svirati klavir. I jako mi je drago da u pozadini svira lijepi klavir. U svakom slučaju, kako je moj brat stariji 4 godine od mene, a on je htio svirati gitaru, moji su roditelji išli u Zagreb, to je tad velika stvar bila. Otići u Zagreb, u Melodiju, kupiti jednu lijepu gitaru koja je koštala i staviti njega u muzičku školu, gdje je on izdržao možda par mjeseci. Nije on znao da se u muzičkoj školi trebaju učiti note i sve to, nego je on mislio da će on Beatlese svirati i tako dalje. Tako da su se oni malo opekli s njim i onda kad sam ja došla, odjednom klavir je još veći i još skuplji i još sve, a nisam ja bila toliko možda probitačna kao moj brat, pa je to nekako ostalo na toj nekoj tihoj patnji, tihoj želji. I onda je, tek kad sam u New Yorku živjela, znači onda sam si kupila svoj prvi klavir. Jedan mali pijanino i onda sam uživala, svirala i tako. Volim skladati uz klavir, definitivno. Naravno. Ali ne sviram ga onoliko dobro koliko bi željela, ali mi posluži, definitivno posluži i ja obožavam klavir. Evo, malo sam produžila na klavir. Dapače. I na kraju, što o Leli Kaplović ne zna nitko, Lela bi htjela da znaju apsolutno svi. Aha, pa možda ne bi željela da znaju svi, pa zašto i ne u ostalom. Jedna mi je stvar pala na pamet, a to je da zapravo nitko ne zna da je moje službeno ime u dokumentima i svugdje Daniela. I to kad, obično ljudi kad saznaju kao šta, kak Daniela sad? Da, mislim, tako mama me tako nazvala, a moram i to otkriti onda. Moja mama tada, 77. bila jako inspirirana onim pjevačem Danielom. Kak se on preziva, ne znam. Što je pjevao? A to ste vi mlađe generacije, ne znate. Ali uglavnom Daniel,
Popović, Daniel Popović, tako je. Ona je obožavala njega i kako on pjeva i mene je nazvala Daniela. Ali, zbog nekog razloga, otkad sam se rodila, svi me zovu Lela. Tako čak su i moji učitelji u školi meni zvali Lela i svi na faksu. Znači, posvudje uvijek su me zvali Lela. Tako da ja, ako me neko zovne negdje u nekoj gužvi, ja se neću sigurno osvrnuti na Daniela. Ali evo, to je nešto što možda nitko ne zna. A sad znate. Odlično. I za kraj, 2-3 note. Nemam pojma. Malo Spain. Hvala lijepo. Hvala tebi.